Dobar dan, pčelari. Evo da pokažem ovaj ram da bi imali svi točne mjere, da ne bi bilo, da vidite u stvari kako je to jednostavno, to je običan ramić. Mjere su LR, samo je ovaj produžen, znači kad pravi majster, on samo ovaj produžen, a ovo je, mjera je sve idealna za dva nastavka. Evo sad ću vam pokazati mjeru, da bi vi znali kako je to izgleda. Evo je, ne znam, vidjet će se na kameri. Evo ga, 43, evo ga. Znam, jel vidite, evo 43, i ovako odozdo, nutarnja mjera, evo odozgor do ovdje isto 43, a sa ovom letvicu mi do 45, ja sam rekao 45, a nisam bio u donju letvicu, znači nutarnja je mjera isto 43,5, točno bi bilo 43,5, jel vidite, jeste 43,5. Eto, znači 43,5 sa 43, eto tako da znate kad pravite kako to, a ovo je, znači ovo paše od sviju ramića, samo što su ovi ramići kraći, a ovdje je duži radi tog mrtvog kuta 4 cm. I evo vidiš koliko je velik dan izgleda prestava, evo vidiš, stane mi glava kroz ovo, vidim koliko je taj penđer. Benđer koliko je velik i ima evo žice od rosfraja, ide duplo V, evo vidite, ne da mi se vidi duplo V, evo vidite. I onda kad se nateže, uvijek se ovdje, ove dvije žice se nategnu, zadnje, srednje se nikad ne natežu, da se ne bi ovo savilo puno, vidiš kako se ono ne savije puno, zato se ne smije srednja natezati, samo ove krajnje. Kranje se nategnu, tako i u malim ramovima, tako i u ovom velikom. I najbolje je bilo kad bi imali ploču izjednaka, kad bi vam ko izradio, a ovako kad se sastavlja, onda ako nije ravno isto ili ne uniđu žice, more se uvrniti malo i, ali eto, morate se pomoći samo ravno sastaviti. Eto, pčelari, to sam vam htio reći, da znate mjere od ovog penđera, koji ide za zlatnu LR, to je idealna mjera, zato jeste LR idealna mjera radi te 43 puta 43. Zato je idealna, nijedna druga košnica nema ovako idealnu mjeru kao ovu, za dva nastavka. I onda matica kad ide u krug nese, od kraja do kraja, to ćete vidjeti u proljeće, tako da matica se iskoristi do maksimuma i uvijek bude super jako društvo, to ćete vidjeti. Zato što matica ima prostora da nese koliko hoćeš. Eto, pčelare. I da vam kažem, evo, kad se radi na selu, uvijek malo otfikarišu mesa, to je normalno na selu, da se udari, da se usiče, tako da znate kakvi je pčelarski život na selu, ko sam radi. Eto, pčelari, to je to. Pozdrav!